Od kantautora duhovne glazbe do izvođača popularnih pjesama. Znamo ga iz radija i hrvatskog natjecanja za pjesmu Eurovizije. Zašto mu je važno da sve što radi bude feel good, otkriva Tomislav Marić Toma u emisiji Nota Bene, petak u 21 sat na Laudato televiziji. Glazbene minute emisije Nota Bene donosi vam pokrovitelj Fides Interieri.